predstavnika Amerike, ja vam se zahvaljujem na vašem dolasku. Danas je održan sastanak izaslanstva Hrvatske demokratske zajednice i stranke demokratske akcije. Koje su teme sastanka te o čemu se razgovaralo, upoznat će nas predsjednik Hanaka, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice dr. Dragan Čović i predsjednik stranke demokratske akcije gospodin Bakir Izetbegović. Predsjednik Čović, ovo je prvi. Hvala. Evo da vas ja zahvalim na interesu za naš rad. A gospodin Izetbegović, na bolesti danas ovdje u Zambari zajedno, kako mi bilo da smo mi domaćini, pa ćemo nastaviti njegovim suradnicima. Mislim da smo imali krajnje otvorene, ja bih rekao, prijateljske razgovore koji svaki put prave jedan novi korak ka optimizmu, iako je puno toga što ostalo što mi moramo među sebe dogovarati. Razgovarali smo nekoliko tema, o kojim ćemo nastaviti razgovarati i ova, i idući tjedan još intenzivnije, primarno suradnje i stranke, kako bi relaksirali odnose, ja bih rekao, stvorili jedan malo drugačiji ambijent koji imam proteklih godina i kad je u pitanju odnos između dva naroda, to stigao Bosne i Hercegovine na osobi između dvije političke opcije. I to ne samo na ovoj središnjoj razini, nego želimo jednostavno da se to osjeti u ovog hijerarhije, unutar ustroja, nije za jedan Hrvatske demokratske zajednice. Drugo pitanje koje nam je bilo na dnevnom redu, također naši zajednički sadržatelj, je da što prije uspostavimo vlast na razini Bosne i Hercegovine, ali uopće sve razine vlasti na to što prije završimo. I mislim da ćemo u tom duhu razgovarati idući tjedan u Sarajevu za kratak jedan zajednički kolegi oba doma parlamenta Bosne i Hercegovine kako bi mnoge teme koje nas još opterećuju i pokušali staviti na svoj način rješenja. Zajednička ideja da što prije uspostava vlasti na razini Bosne i Hercegovine možda nam daje prigodnu šansu da u vrijeme presjedanja Republike Hrvatske Europskom unijom, kad je u petom mjesecu, kad će ponovno biti na dnevnom redu, kandidatski status Sjevernoj Makedoniji i Albaniji i Bosna i Hercegovina bude u tom paketu, jer jedina prepreka da bude u tom paketu je upravo uspostava vlasti i definiranje planova koji stoji pred nas, koji definiraju našu europsku budućnost. Naravno, za to vrijeme dok traju ovi razgovore, rekli smo da ćemo razgovarati na način da svi naši predstavnici izvršne vlasti i zakonodavna funkcionira, rješavaju probleme, otklanjaju ono što je dnevna operativna problematika kako bi se ekonomsko i socijalno stanje stabiliziralo i ja bih rekao to bi jednu višu razinu. Dogovorili smo u izbornog zakona da želimo razgovarati, izdali smo stavili s jedne i druge strane i mislim da ćemo 14. tako smo dogovorili, idući četvrtak imati u Sarajevu zajedničke sastanke naših ekspertnih timova i na druge stranke, na temu izbornog zakonodavstva. Mi smo izvijeli toga jasno stav da želimo razgovarati o svemu onome što je danas problematično kad je pitanje oblika pravosudnih institucija i u Bosni i Hercegovini, u Strasbourgu i kad je pitanje grad Mostar, to je nas i predsjedništvo i mi ćemo to imati kako smo stavili u tome rati. I inače smo se obvezali da imamo jednu dinamiku naših razgovora osobnih, ja mislim da već u posljednjem vremenu da smo ja i kolege zabilježili na desetke razgovora kojima možda nema previše mjesta u javnosti, jer na temu ne razgovaramo tako, ali stvaramo jedan ambijent koji ljudi jedno povjerenje, jedno podržavanje odnosa, a sve u funkciji da Bosna i Hercegovina funkcionira, ja ću kazati s pozicije sad isključivo HDZ-a, na svom euroatlantskom putu, ali na unutarnjoj stabilnosti, prije svega da imamo ekonomski i socijalni uvećamo, pokušamo neke trendove negative u svom tijelu. Još jedna hvala na nazočnost na izrečnih sastavnika. Kako je tako reći gospodin Čović, danas smo imali jedan dobar sastanak u jednoj dovoljnoj sferi. Mi smo dugo zajedno u koalicijama, ja se razgovaraju ovaj spred. Bez obzira na oscilacije, odnosima drži stabilnost u Bosni i Hercegovini. Nekad bude, što rekao gospodin Čović, više kemije, nekad manje. Danas je to bio pečavajući sastanak u jednoj dovoljnoj sferi. E sad, tu vas posljedno treba pretvoriti jednu efikaciju saradnju. Ono što je bitno jeste da se dogovorili da zapravo život, to smo malo funkcionisali vlada na svim nivoima, da se bi dovedeno u pitanje. I mislim da, ona toč krizi koja traje do godine dana, za sada rezultati rada vlada nisu loši. U Bosni i Hercegovini sve otprilike 53-5%. Kad je u pitanju BDP, porast industrijske proizvodnje, porast
značenja turističkih posjeta, broj novoukupnih koji raste uredno preko 1000 mjesečno u Bosni i Hercegovini i tako dalje, ali se sasvim sigurno kriza u kojoj moće se osjećati. Također, posebno pretvaramo federaciju, jedno veliko gradilište, infrastruktura zavračajna i energetska, ali kao što rekao, ako ne bude novih kredita, ako ne napravimo novu strukturu vlasti, došli i do zaustavljanja i usporavanja. SGA insistira na tome da se ne veže formiranje tako na ovom tijelu, odnosno komisija parlamentarne skupštine BiH za imenovanje novog vijeća ministara. ADZ smatra da to nije moguće uraditi s obzirom na sadašnju strukturu i odnose, bez obzira na eventualnu dobru volju u igriju stranaka, ali evo nećemo nastaviti da, da razgovaramo upravo na jednom velikom kolegiju koji će gospodin Kulisak zakradati za 14. mjeseca. Kada u pitanju vijeće ministara kontroverze u vezi stanja AFP-a, ADZ ima stav da nismo to trebali vidjeti nikada od samog početka za imenovanje ovog mandatara, jel? I tu se ne slažemo. SDA smatra da se radi o principima, o zaštiti konstrukta, o samopravno konstrukta države, o zaštiti modernog zakona, o tome da ne može narediti nadređenom govoru, odnosno državi, onome što nije nadležnost entiteta, da li će biti vođena stranost i tako dalje. Tako da mislim da je izlaz na kraju krajeva u postizanju kompromisa i da tu svi trebaju neki korak napraviti kada je u pitanju zaštite Bosne i Hercegovine i da ne može se jedna strana diktirati ili tih strana koje predvodi gospodin Dodik, tako da se nada da će dobiti više razumijevanja i da će se pak neki kompromis do 2019. postići. U vezi sa federalnim nivom, mislim da se približavamo tome da se definišu principi. Nismo optimista da možemo napraviti izmjene izbornog zakona, to nismo uspjeli već godinama, ja mislim nešto to u sljedećim danima uspjeti, da se neki principi mogu postići da ima spremnost na kompromisnost danas osjetilo, kako je šta, koji su detalja, nećemo danas govoriti, ali postoji još jedna spremnost i mislim da će se u tom smjeru krenuti. Valja implementirati presudu Ustavnog suda, jednako kako presude suda za ljudska prava iz Strasbourga, paralelo. Radit će se na tome da se definiše program, stvar da će se počeo raditi novog saziva federalne vlade i kreće se u razgovore o poziciji. Sve da je tu zainteresirana za spajanje određenih ministarstava, zainteresirana je za rotiranje nekih ministarstava, o tome ćemo kao što rekao paralelno sa ustanovljavanjem ovih principa nastaviti da radimo. Pohrabrit ćemo HDZ i SDA u HNK da formiraju novi saziv vlasti i da krenu u tom smjeru. I konačno dogodili smo se kada su lokalni izbori u pitanju da u opštinama gdje Hrvati i Bošnjaci čine manjinu koordiniramo aktivnosti, odnosno da zajednički praktički nastupimo na lokalnim izborima. Hvala vam. Evo vas molim prilikom postavljanja pitanja, ime, prezime i medije koji radite. Možete koliko. Ne, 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 molim vas, uz dužno poštovanje, kada svi u ovom. Što je novo? Šta je to novo u odnosu prije nekog mjeseci kad ste vi ovdje isto sjedili u sjedili u Saveru, da to što ste vi nama rekli, apsolutno ista pres konferencija koju su. Dakle, da li ima bilo gdje, dakle, bilo kakvih pomaka u stavljeno, majate oko vijeća ministara izbornog zakonodavstva, čuo smo šta je sinoć gospodin Dodik kazao, on je rekao da nema jedne nove inicijative za sastanak sa njim, da on ni nešto više neće pristati, da onaj sporazum od petog ne vrijedi, dao je rok od 10 dana, vi kažete nešto pristati na bilo kakvo oslovljavanje, a je samo ako možete javnosti reći, oprostite na ovome, ali zaista mi smo sad konstatovali da apsolutno isto pišemo što smo pisali prije 3 ili 4 mjeseca. Ništa dramatično novo nema, ali ima jedna dobra atmosfera, koja se radi ZEA i ZEA, i ima, kao što sam rekao, spremnosti da se krene u kompromis po pitanju ili vrlo značajnih stvari, kao što je izborni zakon, implementacija presuda suda iz Strasbourga i Ustavnog suda u Bosni i Hercegovini. Tome detalje vam ne mogu danas kazati, ali evo po meni to mogu. Ja ću dodati da ima puno. Federacije BiH, znam li stav? Pa je
preambiciozno, ali ću ja kazati svoj stav, svi oni kažu, koji kažu da je legitiman izbor, takozvani legitiman izbor, neko čitaju odluke Ustavne suda Bosne i Hercegovine, kogod da su. Mi ćemo se slijedno držati Ustava Bosne i Hercegovine za garantirane konstitutivnosti hrvatskog, bošnjačkog i srpskog naroda u tom Ustavu i odluka Ustavnog suda, nekoliko ih ima koji govore o legitimnom predstavljanju ulogu svih konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini, njihove nadkrojujućoj ustavnoj ulozi. Naravno, svako drugi ima pravo da komentiramo ili pa da napravimo se to opušta. Moje političke pozicije u kroz ove razvoje slične sa izborima hrvatski narod bude do kraja ustavno jednako prava, s jedne strane, s druge da ima svim legitimnim predstavnicima mogućnost da participira u vlasti. To je zadatak političke opcije koju ja predvodim. To li će se to nekom sviđati ne, suština je da uvijek bude u skladu sa ustavom u Bosni. Hvala. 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 Koordinisanje izbora na lokalnom nivou, hoćete li uspjeti i skladiti kada je u pitanju grad Mostar i ako može još jedan gospodina Izetbegovića pojašnjenje one vaše izjave od neki dan da ako Srbi neće u NATO neće li BiH. Pazite, sa Srbima treba raditi na to da se pokrenuo na NATO. Dakle, treba je faktički ubijediti to da budu da se vrate na poziciju na kojima su bili prije 10 godina. I neko pritiskivanje mora neće biti pomoćno. Ali ono što se mora, to je da se sadašnji zakon strategije koje se odnose na to pitanje. Dakle, taj moj zakon je bio u smislu relaksacije, je bio učen prije svega kada je bez tu URS. Niko vas inače neće tjerati dok se da dogovorimo, nema članstva u NATO. Ali napredovanje na NATO kroz ranije odluke za strategiju i tako da njih mora biti. Evo, uradio sam nešto što bi trebalo da pomogne u stvari, a ne da odluke naravno na našu kuću. Grad Mostar, pogodite. Grad Mostar, SDA ima svoj kongresni stav. Dakle, da valja to riješiti kroz jedan zakon koji je doneseno i u federalnom parlamentu, koji bi definisao sve i riješio pitanje statuta. Jako osjetljivo pitanje, puno je tu nepovjerenja, duže još vremena i ne neće proteći dok se ne stekne jedna bolja atmosfera u gradu i mora će to biti niz zaštitnih mehanizama u ome kako se to vidi SDA Mostara prema zajedničkoj vladi. Tu se ne smije desiti da jedna strana zavlada na cilje i pravo na drugom stranu. Ovo kratko, jedno od pitanja gdje imamo to sa različite stavove, bitko su i dosadnice stavove dvije stranke. Naš stav je da se poštuje do kraja odluka suda u Strasbourgu, jednostavno, i da Mostar ne bude bilo kakav izuzetak u odnosu na zemlju sudbenu ulogu u Tuzlu, bilo koji su bili lokalne uprave i samouprave. Naravno, razumijemo jedan stav, da bi se jedinim državama potražimo rješenje. Zajedno što pitanje za gospodina Rodrigovića, molim vas malo prije kazali da je potrebno kako to misli da je takva atmosfera danas bila i na ovom zastavu. Možete li nam kazati u kom smislu ste vi spremni na kompromis kada je u pitanju ovaj komitet koji je za sad jedino sporno pitanje za formiranje savjeta ministara. Evo, kako se da vam poruku, šta vi nudite kao novinu, kao kompromis? Dakle, mi smo tu stvar da sam sa gospodin Šolović, Dodik i ja, i to dao sam. Valja poštovati sve do sada relevantne, dakle, ono relevantne su oni koji su već usvojeni, jel, zakone, strategije i tako dalje. Napred, dakle, taj član 13. dogovora glasi unaprijediti odnose sa, ne unazaditi u neku fazu, najpapa koju smo prošli, unaprijediti. I evo upravo o čemu sam sada govorio ovaj vašoj kolegici sa Ekele. Niko nikoga ne može siliti da uđe u NATO ako to neće. Ali treba doći do jednog sazrijevanja stava o NATO. Ja mislim da će se u tom smjeru stvari kretati. Jer imat ćete Makedoniju, Crnu Goru u NATO i vidjet ćete kako će da ih buja ekonomija. Kako će da rješavaju ono što je daleko važnije od ovih pitanja, nekih ratova, pogatovanja, 20-30 godina. Dakle, zemlje koje idu u NATO, jako
brzo popravljaju životni standard. I mislim da je to ljudima u Bosni i Hercegovini u IORS-u puno važnije od nekih priča o nekim bombardovanjima prije infiltracija, prije 30 godina. Tako se nadam da će doći do sazrijevanja, da ćemo zajednički neke odluke naravno biti spremni donijeti. Onako kako smo bili u primjeru 10 godina, pa se stavili i izmijeniti. Ali u ovome času, evo, u kompromisu je bio to, da nema članstva bez novog dogovora, ali da valja napraviti odnosno na prevažnjaki zadatak. Onako kako smo se dogovorili 5. Kolegica Kulić. Kako rekao ste? Da se čeka sa zrijevanje. Što se tiče samo šansa, ono, to je vrlo što je koja će sad sljedećih 5-10 godina ići u pravom smjeru ili neće, ali evo da mi je riješilo sljedeće 3 godine. Kolegica Ana Bontić, Nova BH, iza gospodina Izetbegovića, iza gospodina Čovića, upravo naslanjajući se na ovo pitanje AMP-a gospodine Izetbegoviću, naredna sjednica Vijeća ministara 12. studenoga, što možemo tada očekivati? Hoće li evo doći do tog usvajanja ili barem do nekog, da kažemo, pomaka? A pitanje za gospodina Čovića, malo prije ste kazali nećete komentirati visokog predstavnika, ali možete li prokomentirati izjavu Milorada Dodika koji je kazao da HDZ BiH ne da DF-u da primiriše koaliciji, a vezano za izvještaj koji je predstavljen pred Vijećem sigurnosti UN-a. Hvala. Kada je u pitanju sjednica Vijeća ministara, treba da se iskazati optimizam. Ja se nadam da može doći do rješenja. Ne bih htio biti pesimist, ne bih htio na taj način već trasirati šta se može desiti. Znači, nadam se da može doći do rješenja. Što se tiče komentara, uvijek isti, znači, čućete mene to stotinu puta kada pitate, nikad ne želim komentirati. Svaki ima pravo na svoj stav i to gospodin Izetbegović, gospodin Dodik, Tinsko ili Peti, to je njihovo pravo. A što se tiče gospodina Komšića, on je za nas neveliki manevar drugi bošnjački član predsjedništva, je naš odnos prema njemu takav kakav jeste. Svjesni smo integrirani u Bosni i Hercegovini, različitih partnerstva koji se prave, ali to ne bi kao jednu budućnost HDZ-u, pa je nesupno jedan vrlo jasno izražen stav. Hvala. Posljednje pitanje, kolega Krešić. Slavno, za večerni list, lijepo ću vas moliti. Ako nam možete dati makar naznake, na kojem tragu se može tražiti neka vrsta dogovora o izmjenama izbornog zakona kako Hrvata se više ne bi preglasavao kao što je to bilo u slučaju gospodina Komšića? Ja sam rekao da danas neću govoriti o detaljima, jer to može priječiti za postizanje dogovora, ali da ima spremnosti na kompromis danas više nego inače ima i obzirom da se radi, kao što rekao, po implementaciji presuda se uraju između ostalog, to će nam trebati dvotrećinske većine. I evo je pomoć tada da se ja danas uvjeren da nije nemoguće to postići. Čak u ovome času su prostavljene strane po tom pitanju, mislim sam da moramo da možemo ovaj naći rješenje. Evo da ja ne komentiram, poslušao sam gospodina Izetbegovića, činjenica je da se rješenja mogu naći, ta rješenja bila na stolu zadnjih nekoliko godina i da smo uvijek negdje bili blizu, hoćemo ovaj put preći u barijeru koja je sad bila prepreka da to cjelovito riješimo, vidjet ćemo, ali ja mislim da ćemo moći, ovo što smo rekli danas da nećemo komentirati sa javnost svi zajedno, da možda već 14. kad pokrenemo onaj operativna tijela koja će na to vratiti, da će se tad već poznati neka put koji je izlazak iz ovih problema, tog osjećaja, recimo, je tako da je hrvatskog naroda, da na drugi može biti na predstavnike, ili da praktičan bude da se provedu odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u nastupanju. Nadam se da smo u stanju, da imamo kapacitete za to, a evo ćemo vidjeti ispred nas, kako ćemo da iskoristiti. Ipak imamo vaše pitanje, kolega posljednje. Anča Zira Branija Zekić. Ma danas je ministarstvo da grupa opozicijskih zastupnika zastupničkom domu parlamentarne skupštine traže i hitnu sjednicu s izmjenama poslovnika kako bi se deblokiralo izbor komisija. Pridružit će se vjerojatno i SDP, Demokratska fronta, tu su i Mekić i Šarović. Jeste li čuli za takvu inicijativu? Bili vaši klubovi to bili spremni? Ja će bilo i do sada, biće i sigurno, jer naravno opozicija ima pravo da traži svoj prostor za djelovanje, kad pozicija ne bude iskoristila, ostali smo malo više prostora drugom. Ja se nadam da ćemo mi kroz ove zajedničke kolege koje organiziramo, a kad će biti kolegi doma naroda, tog dana,
da ćemo dodati še širje usmjeriti u pravnom smjeru, da se sve vrati u prije poslovnički odluka zakona, pa poslije koraniciju ustava. Da se izabere u komisiju? Sve. Apsolutno, mislim, mi tražimo rješenja za sve, apsolutno, za sve, da vlast profunkcionira. Naš je stav da nikako ne trebalo vezati rad, informiranje i funkcionisanje zakonodavne vlasti sa imenovanjem novog Sadovića, ministara Mandatara i tako dalje. Da je to u stvari na ucjenu, naprosto zakon, da je to stav na ucjenu. I svaki mehanizam koji može dakle, pomoći da profunkcioniše parlamentarna skupština, bez da ćemo to izvjetiti. Hvala vam, jasno.